Prvi začeci profesionalnog vatrogastva u Varaždinskoj županiji sežu u 1959. godinu, kada se u okviru DVD-a Varaždin formira profesionalna jezgra tadašnjih članova, koja je, s obzirom na širenje teritorija grada Varaždina, kao i jačanje industrije u gradu i okolici, trebala biti garancijom u slučaju izbijanja požara ili neke druge elementarne nepogode. Predstavnici vlasti složili su se da se vatrogasna straža oformi u sklopu i od članova DVD-a Varaždin, a Narodni odbor općine zatražio je da stalna vatrogasna straža s radom započne 1. travnja 1959. godine. Prvu profesionalnu jezgru vatrogasaca u Varaždinu činili su Stjepan Jambrek, Branko Frčko, Izidor Hujber, Fabijan Vukalović, Stjepan Bodalec, Franjo Blatarić, Vjekoslav Družinić, Marijan Brezovec, Vladimir Moštek, Zlatko Ister, te kao prvi profesionalni plaćeni vatrogasac vozač Đuro Čovran. Krajem 1965. godine u DVD-u Varaždin održan je referendum o izdvajanju profesionalnog voda iz sastava društva, tako da od 1. siječnja 1966. straža djeluje kao samostalna jedinica, dok su sredstva za rad iz zgrade u zajedničkoj uporabi s dobrovoljnim sastavom. Prema dostupnim izvješćima, kod gašenja požara kao i ostalih elementarnih nepogoda, posebice poplava, kojih je u tom desetljeću bilo ukupno 539, posebno su se isticali profesionalni vatrogasci, koji su bili uzor i u ostalim aktivnostima. Primjer su tu članovi natjecateljske ekipe koja je 1966. godine nastupila na 3. međunarodnom natjecanju CTIF-a u Karlovcu, gdje su osvojili brončanu medalju i zabilježili svoj prvi veliki međunarodni uspjeh. U razdoblju od 1969. do 1979. godine zabilježen je sveukupni porast svih vrsta intervencija, njih 1204. To desetljeće obilježilo je i stavljanje nekoliko novih voznih jedinica u sastav voznog parka, što je uvelike moderniziralo i tehnički obogatilo dotadašnji zastarjeli vozni park. Na taj način jedinica funkcionirala sve do 1980. godine, kada je ponovno zabilježen rast svih vrsta intervencija, 1873. Profesionalna vatrogasna jedinica i u tom desetljeću nastavlja s intenzivnim radom na suradnji s ostalim vatrogasnim društvima. Vatrogasne 90. godine u profesionalnoj vatrogasnoj postrojbi Varaždin protekle su sukladno zaoštravanju državno-političke krize jugodržave u vatrogasnim pripremama za zaoštravanje požarništva za djelovanje u ratnim uvjetima. 15. rujna 1991. godine, prilikom raketiranja Varaždinskog aerodroma, u kratkom su se roku ukupili svi profesionalni vatrogasci i krenuli na radne zadatke. Dio na gašenje zrakoplova na aerodromu, a dio na dislokaciju vatrogasnih vozila, opreme i tehnike. U objektima kruga profesionalne vatrogasne jedinice počinje djelovati krizni štab, centar za motrenje i obavješćivanje te štab civilne zaštite. Profesionalni vatrogasci u tom su razdoblju besprijekorno odradili svoje ratne zadatke, nebrojeno puta izlažući se i dovodeći u opasnosti vlastiti život, za što su 28-orica, temeljem odluke predsjednika Republike Hrvatske, odlikovana spomenicom Domovinskog rata, dok ih je dio ostvario i status hrvatskih branitelja. Sredinom lipnja 1993. godine novim zakonom o vatrogastvu profesionalna vatrogasna jedinica gubi dotadašnji status teritorijalne profesionalne vatrogasne jedinice općine te s 1. siječnjem 1994. prelazi u nadležnost Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske. Od tog trenutka postrojba nosi naziv Vatrogasna postrojba Ministarstva unutarnjih poslova Policijske uprave Varaždinske. Vozni park vatrogasne postrojbe u to vrijeme broji 17 operativno spremnih vatrogasnih voznih jedinica, a u tom je desetljeću dopunjen zapovjednim navalnim, teretnim te kombi i osobnim vozilima. Vatrogasna natjecateljska ekipa plasirala se i sudjelovala na vatrogasnoj olimpijadi u Berlinu, gdje je u konkurenciji od 3000 vatrogasaca iz 34 države svijeta osvojila srebrnu medalju.
Nove promjene donosi i Zakon o vatrogastvu donijet 1. listopada 1999. godine, kao i odredba Zakona o ustanovama temeljem kojih Gradsko poglavarstvo grada Varaždina na svojoj sjednici održanoj 21. prosinca osniva javnu vatrogasnu postrojbu grada Varaždina. Za vršitelja dužnosti zapovjednika javne vatrogasne postrojbe grada Varaždina imenovan je Ivica Labaš, a za njegovog zamjenika Božidar Horvat. Početak 2000. godine obilježio je požar koji je 25. siječnja u poslijepodnevnim satima izbio na prvom katu Varaždinske gradske vijećnice. Tako je jedna od najstarijih europskih vijećnica prvi put nakon katastrofalnog požara iz 1776. ponovno gorjela. Brzom intervencijom vatrogasaca koji su na teren izašli s 3 vozila u suradnji s ostalim službama spriječeno je daljnje širenje požara i nastanak veće štete u zgradi vijećnice. Nastavljaju se i natjecateljski uspjesi vatrogasaca. Na vatrogasnoj olimpijadi u Finskoj 2001. godine, gdje varaždinski vatrogasci bilježe novi uspjeh u međunarodnom vatrogastvu osvajanjem zlatne medalje. 2004. godina ostaće upamćena i kao godina u stanje voznog parka poboljšano novim vozilom, autoljestvama duljine 53 metra, koje su garantirale dostupnost do svih visina u gradu Varaždinu, a nastavljeno je i sudjelovanje u brojnim intervencijama. Posebno se izdvajala međudržavna vježba Opasna tvar Ormoš 2004. pod motom Zajedno smo efikasniji, održana 15. svibnja, u kojoj je sudjelovalo 156 pripadnika postrojbi vatrogasaca i timova civilne zaštite, spašavanja i pomoći iz Slovenije i Hrvatske. 2005. godina ostaje zapisana u povijesti cjelokupnog dobrovoljnog i profesionalnog vatrogastva grada Varaždina kao domaćina, ali i cijele Hrvatske zbog uspješnosti organizacije vatrogasne olimpijade u organizaciji CTIF-a. 13. vatrogasna olimpijada i 15. olimpijada vatrogasne mladeži održana je u Varaždinu od 17. do 24. srpnja, a u vatrogasnim analima ova je olimpijada ostala zapamćena kao jedno od najboljih do tada održanih međunarodnih natjecanja, ne samo po broju zemalja i natjecatelja sudionika, već i po prijateljskom ozračju koje je vladalo u gradu. Javna vatrogasna postrojba grada Varaždina, koja se pobjedom na državnom natjecanju u Osijeku plasirala na olimpijadu, i ovaj put svojim rezultatom dokazuje da je Varaždin prava koljevka hrvatskog vatrogastva, s obzirom da članovi natjecateljske ekipe ponovno osvajaju zlatnu medalju. Iz kronologije požara iz tih se godina izdvaja požar koji se dogodio 19. listopada 2008. godine u tvornici za reciklažu Univerzal u Varaždinu, prilikom kojeg je vatra planula u 2 odvojena hangara, površine 3000 četvornih metara. O jačini požara dovoljno govori popucala betonska i metalna konstrukcija obiju hala, a u gašenju je sudjelovalo 7 vatrogasnih vozila i 40 vatrogasaca. 2009. u godini kada javna vatrogasna postrojba grada Varaždina obilježava 50. obljetnicu postojanja, dogodio se i najveći požar u gradu Varaždinu u posljednjih 25 godina, ali i olujno nevrijeme. U poslijepodnevnim satima 11. lipnja nad Varaždinom je bjesnilo olujno nevrijeme, tijekom kojeg su zračni vrtlozi najviše štete nanijeli objektima 3. i 4. osnovne škole u Varaždinu, dok je u nedjelju 21. lipnja oko 20 sati i 30 minuta izbio požar u središtu grada u Preradovićevoj ulici broj 10, neposredno uz novo izgrađeni objekt Prve gimnazije Varaždin. Na dojavu građana o požaru intervenirala je javna vatrogasna postrojba, a u pomoć su pozvani i vatrogasci DVD-a Varaždin, Biškupec, Gojanec i Kučan Gornji. Naši podaci su bili da gori šupa u Kopuljevićoj ulici, ali dolaskom smo tvrdili da cjelokupna, znači ne građevina ili šupa, nego cijelo ono koje je bilo zahvaćeno požarom i krovište u smjeru gimnazije i ove gradske zgrade. Javna vatrogasna postrojba grada Varaždina trenutno posjeduje 18 vozila, jedno zapovjedno, 3 navalna, jedna autocisterna, jedno vozilo za akcidente, jedno kemijsko vozilo, 2 vozila za tehničke intervencije, 2 autoljestve, 4 vozila za prijevoz ljudi i opreme te 3 službena osobna vozila.
No, tu je i sva druga oprema neophodna za obavljanje njihovih obaveza i zadataka, zračni uskočni jastuk, oprema za dekontaminaciju, šator za tehničke intervencije i čamac za hitne intervencije na vodi. Novi jastuk za spašavanje ljudi s visina površine 25 četvornih metara zamijenio je postojeći stari 40 godina. Od velike pomoći je i šator od 45 četvornih metara za smještaj ozlijeđenih, te dekontaminacijski šator za korištenje u situacijama u kojima se susreću s opasnim tvarima poput amonijaka, koji se koristi u tvrtkama, klora ili u prijevozu kemikalija. Tijekom protekle godine javna vatrogasna postrojba grada Varaždina zabilježila je 501 događaj prilikom kojih je ponovno potvrđeno kako su varaždinski vatrogasci ne samo ponajbolje opremljeni u Hrvatskoj, već i vrhunski uvježbani te spremni i sposobni za djelovanje na najvišoj razini. Postrojba, čiji je zapovjednik već 2 desetljeća Ivica Labaš, djeluje u okviru Gradske vatrogasne zajednice Varaždin sa sjedištem svih godina svog postojanja u Trenkovoj ulici na broju 44 u prostorima DVD-a Varaždin. Upravo je rješenje neadekvatnog i premalog prostora u kojem još uvijek borave, odnosno izgradnje dugo očekivanog i najavljivanog novog vatrogasnog centra, jedna od najvećih rođendanskih želja slavljenika povodom ovog velikog jubileja. Javna vatrogasna postrojba grada Varaždina punih 60 godina bavi se požrtvovnim radom spašavanja ljudi, životinja, imovine i okoline u najtežim i opasnim situacijama te nesrećama s odgovornim i trenutnim odlukama. Od skromnog početka 1959. godine s nekolicinom vatrogasaca, jednostavne i neučinkovite opreme, put organiziranog profesionalnog vatrogastva u Varaždinu narastao je do današnje dobro organizirane, osposobljene i opremljene profesionalne vatrogasne postrojbe. Vatrogasna postrojba grada Varaždina nove godine i desetljeća dočekuje spremna s ekipom stručno osposobljenih i tehnički obučenih vatrogasaca koji su u svakom trenutku spremni izaći na teren i pomoći. Spašavajući tako one koji su u opasnosti, ali i stavljajući u opasnost ono najviše što čovjek može žrtvovati za spas drugog, svoj život.